Nakon što je obitelj Šuman iz Obotske ulice prošlog tjedna ukazala na nepravilnosti na koje sumnjaju vezano za radove na čestici zemlje čiji su suvlasnici, reakcije su krenule pristizati od nadležnih tijela. Iz grada su potvrdili kako investitor 8. listopada dostavio dopis koji mijenja podatke o nadzoru gradnje. Izvješćujemo vas da je dana 22. rujna 2020. prijavljen početak radova obnove prizemlja i uređenja okoliša na čestici zgrade 672 i čestici zemlje 1573 i 1575, sve katastarska općina Dubrovnik. U prijavi početka građenja nije navedena odredba pravilnika o jednostavnim i drugim građevinama i radovima po kojima se izvode radovi. Do danas Miho Glavić nije tražio, ani ishodovao nikakav akt s pravom gradnje od Upravnog odjela za izdavanje i provedbu dokumenata prostornog uređenja i gradnje grada Dubrovnika na naprijed navedenim česticama. Ministarstvo kulture i medija potvrdilo je kako je konzervatorski odjel u Dubrovniku izdao potvrdu glavnog projekta za obnovu prizemlje i uređenje okoliša, te kako je stambena građevina zaštićena kao pojedinačno kulturno dobro. Stručni djelatnici konzervatorskog odjela izvršili su 7. listopada 2020. godine očevid gradilišta, vrta i prizemlja kuće, te utvrdili da za planirani zahvat nije ishođena građevinska dozvola, već je ovlašteni projektant zahvat klasificirao kao radove koji se izvode prema pravilniku o jednostavnim i drugim građevinama i radovima. S obzirom na planirani obuhvat radova, konzervatorski odjel pisanim je putem istoga dana zatražio postupanje građevinske inspekcije. Odgovor je pristigao i od državnog inspektorata. Ovim putem vas obavještavamo kako je državni inspektorat zaprimio prijavu koja se odnosi na izvođenje građevinskih radova na lokaciji koju navodite. Predmetni podnesak je uvršten u plan rada građevinske inspekcije. O utvrđenom činjeničnom stanju izvijestit ćemo vas po obavljenom inspekcijskom nadzoru. A Zvonimir Šuman se očitovao o nedavnim navodima investitora posjećajući kako je očevidom utvrđena narušena statika te prijetnja urušavanjem. Prema zakonu o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara u skladu članka 64 za uklanjanje kulturnog dobra, potrebno je zatražiti mišljenje i suglasnost Hrvatskog vijeća za kulturna dobra pri Ministarstvu kulture koji propisuje projekt uklanjanja kulturnoga dobra, a takav zahvat suprotan je odredbama pravilnika o jednostavnim građevinama, to jest investitor je trebao ishodovati akt o gradnji što Miho Glavić nije napravio. Naprotiv, pokrenuo je neupravni postupak kako bi nas, suvlasnike čestice zgrada, 672 katastarske općine Dubrovnik izbacio iz postupka jer se za radove po pravilniku o jednostavnim i drugim građevinama i radovima ne provodi klasični upravni postupak. Napomenimo kako smo kontaktirali investitora no do zaključenja ovog priloga nismo zaprimili njegov odgovor.